Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća održanoj u ovome sastavu gradskih vijećnika, donešene su dvije važne odluke za budućnost grada i veleučilišta Baltazar Adam Krčelić. Prijedlog potpisivanja ugovora o partnerstvu na projektu poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Zaprešić jednoglasno je podržan. Ovo je odluka koja je gradsko vijeće nas potvrdilo, vrijedna preko 260 milijuna kuna, kojem se prizna dosadašnji rad na projektnoj dokumentaciji, na građevinskim dozvolama i projekt izgradnje klizacijske mreže u Ivancu, Jablanovcu, Pojatnu, Kupljenovu, a velikim dijelom rekonstrukcija u Zaprešiću i dogradnja počistača otpadnih voda za biološku, dakle, za biološki kemijski tretman je najdalekosežnija odluka u povijesti gradskog vijeća. Na to sam iznimno ponosan. Druga važna odluka je prodaja hotela u vlasništvu Baltazara, na kojoj je radilo povjerenstvo mješovitog sastava, a kojom će veleučilište dobiti prijeko potreban kapital za daljnji razvoj. Vijećnici projekta Domovina izrazili su nezadovoljstvo što nisu bili uključeni u rad povjerenstva. Dakle, mi ne znamo zašto nismo bili pozvani, iako smo više puta javno jedini pokazali interes da sudjelujemo u tom natječaju, u tom povjerenstvu koje je će raditi na prodaji hotela u Biogradu u vlasništvu veleučilišta i ne možemo dokučiti, možda kako je predsjednik rekao, nismo relevantni, pa onda možda mu nije ni relevantno što nismo podržali tu točku i prodaju hotela. Gradsko vijeće je donijelo određene odluke unatrag pola godine o prodaji tog objekta. Na jedan vrlo transparentan način je to napravljeno. Dakle, u komisiji su bili i vijećnici vladajući i vijećnici oporbe. Postignuta je dobra cijena. Ona znači dalju stabilnost i likvidnost škole, što omogućuje daljnji razvoj. Postigli smo cijenu koja je daleko iznad očekivane i dozvolite mi da ovom prilikom čestitam svim dionicima koji su bili u ovome svemu i koji su stvarno odradili profesionalno i vrhunski posao. Neki od vijećnika pronašli su informativni letak na svojim automobilima, koji ih prikazuju maniri životinskog carstva. I dok ga većina vijećnika osuđuje, neki ga smatraju alternativnim izvorom informacija. Ja, pročelnici, prikazivati gradske vijećnike kroz oblik i slike životinje je nešto vulgarno, i sama ta rečenica dovoljno govori, ne treba ju komentirati. Crtajući ih u obliku životinja, predstavljajući kao nekako životinsko carstvo, da smo ljudi šume, mi to nismo. I sve što smo donijeli, donijeli smo sa razmišljanjem da radimo bolje u ovom gradu. Informativni letak koji je podijeljen prošli tjedan, mislim da je dobro da građani imaju priliku dobiti informacije iz drugih izvora koji nisu jedini kontrolirani i ovako konvencionalan način komunicirani prema građanima. Za kraj su i oporba i vladajući napomenuli da iako se u mnogo čemu nisu slagali, međusobno poštivanje i visoki demokratski standardi kojih su se vijećnici držali mogu samo biti primjer drugima. Priprema se jedan od najvažnijih projekata povezivanja Zagorja sa Zagrebom. Modernizacija kolodvora i stajališta, novi signalno-sigurnosni telekomunikacijski uređaj, sigurniji željezničko-cestovni prijelazi, smanjenje razine buke te samog vremena putovanja najvažnije su prednosti projekta modernizacije i elektrifikacije pruge Zaprešić-Zabok. Modernizacijom i elektrifikacijom ove dionice za vrijeme putovanja putničkim vlakovima od Zaboka do Zaprešića će se skratiti za oko 30%, odnosno nekih desetak minuta, a brzim vlakovima za 50%, odnosno nekakvih 15 minuta. I samim tim će se stvoriti preduvjeti da se dionica uključi u prigradski prometni sustav grada Zagreba. Ministarstvo mora, prometa, infrastrukture i HŽ infrastruktura nastavljaju s prijavom projekta i njegovih prihvatljivih troškova Europskoj komisiji za financiranje. Kada govorimo o sufinanciranju iz fondova EU, razlikujemo prihvatljive i neprihvatljive troškove projekta. Prihvatljivi troškovi ovog projekta iznose 80,8 milijuna eura, od čega će iz fondova EU sufinancirati čak 85% vrijednosti.
S projektom bi se trebalo krenuti još ove godine, a modernizacija dionice potrajala bi 3 godine. Planirano je da provedba projekta krene otprilike krajem godine, a završetak projekta se predviđa početkom 2020. I po konkretniju informaciju o tome ćemo znati nakon odobrenja projekta od strane Europske komisije i provedbe postupka nabave za radove i nadzor nad izvođenjem radova. Zagreb će biti Zagorju bliži no ikad, a mladi će smanjiti potrebu iseljavanja iz mjesta stanovanja kako bi bili bliže radnom mjestu. Dovršetkom ove dionice, duge oko 24 km, povećat će se kvaliteta života svih dobnih skupina tog kraja. Zbog uzastopnog prekidanja i kršenja dnevnog reda sjednice od strane vijećnika Boranića, u Mariji Gorici je čak morala intervenirati policija. Nakon intervencije, vijećnik je ponovno 3 puta opomenut, nakon čega je bio udaljen sa sjednice. Ja ću dalje, tako da vi činite hoćeš. Doista, na svakom vijeću je bilo toliko, ja bih rekla, verbalnog delikta i toliko vrijeđanja da ne znam stvarno ko može imati više toliko živaca i takav želudac da to sve možeš pretrpjeti, ali evo, tu smo di jesmo, želiš smiriti neke tenzije i želiš da bude svima dobro, ali neki to ne prepoznaju. U nastavku je sjednica protekla mirno. Prihvaćen je prijedlog potpisivanja povelje s gradom Židanom u Mađarskoj, u kojem živi velika hrvatska zajednica, s kojom Marija Gorica već nekoliko godina gaji prisne odnose. To je jedno malo mjesto, mi smo ga posjetili 2 puta, oni su bili kod nas, evo oni su već bili 4 puta u našoj školi, osnovna škola Ante Kovačić, to su draga dječica i lijepo ih je vidjeti da njeguju taj jezik i pogotovo te učiteljice koje ih uče, a mi ćemo im u tome pripomoć jer vidimo da žive zdušno, baš sa srcem žive za Hrvatsko i za hrvatski jezik. A tko god nakon izbora bude vodio općinu, to čeka će ga čista situacija i plus u proračunu. Mi smo ostavili općinu Mariju Goricu, odnosno s današnjim danom, iznad svih očekivanja koje smo uopće mogli očekivati. Odradili smo sve projekte koje smo se zacrtali. Jest da uvijek ima još zaraditi, ali mislim da s ponosom mogu reći sve što smo planirali, sve smo napravili. Ovo je posljednja sjednica općinskog vijeća u Mariji Gorici prije održavanja lokalnih izbora. U samo godinu dana u Samoboru je nezaposlenost smanjena za čak 15,4%. Veliki je to postotak koji nije slučajnost, već rezultat cijelog niza konkretnih mjera koje Samobor provodi. Njima se prvenstveno ističu i Samobora, potiče gospodarski razvoj koji za posljedicu ima ovakve pozitivne rezultate. Mi već dugi niz godina provodimo mjere pomaganja za kapitalna ulaganja, znači subvencioniranje toga, ali isto tako i mjere za poticanje zapošljavanja. Dakle, dajemo subvencije poslodavcima koji zaposle ljude, imamo tu određene razrede vrijednosti od proizvodnje, neproizvodnje, znači do 30 godina, iznad 30 godina i uglavnom evo ove godine smo već stavili 250.000 kuna za tu mjeru, tako da se pokazalo izrazito uspješnim i sa time idemo i dalje. Veliki utjecaj na razvoj grada ima i činjenica da je Samobor jedan od rijetkih većih gradova koji nemaju prirez. Uvođenje prireza, ističe Frankić, nije opcija jer upravo bez njega imaju niz pozitivnih efekata. Samobor kao takav što nema prirez, interesantan im svim onima koji imaju izrazito velika primanja, tako da onaj efekt koji smo mi postigli sa time je nadmašio efekt koji bi imali da smo imali prirez. Tako da dugoročno gledano jako se isplatilo ne uvoditi prirez i mišljenje ove gradske uprave je da se to isto tako neće u budućnosti uvoditi. Ova kombinacija mjera i gradskih odluka Samobor je izvukla iz dugogodišnje krize koja je 2008. uzrokovala brojne probleme. Iako se ostaci krize i dalje osjete, situacija je danas daleko od one prije nekoliko godina.
Sjetimo se tamo one 2009. godine, svima nam je bilo izrazito teško. Grad Samobor sad svakodnevno na računu ima, znači likvidan je, ima novaca, jer bilo je ono razdoblje teško gdje je bilo izrazito puno dugovanja i tako dalje. I znači imali smo sreću da nitko nije grad ovršio, tako da stvarno grad izrazito dobro posluje, funkcionira, a i jako se puno u gradu radi, tako da nije samo stvar štednje, nego je stvar i kvalitetnih ulaganja koja donose nekakvu dodatnu dobit. A postići rezultate i pozitivne trendove iz godina prije krize, cilj je koji će pokušati ostvariti u tekućoj godini. Samoborski vatrogasci napokon su dobili prostor kakav zaslužuju. Preseljenjem iz centra grada na prostor negdašnje vojarne Taborec postat će brži i učinkovitiji. Dakle, sami prostori su bili apsolutno premali i neadekvatni, a i sama lokacija koja se nalazi, dakle, u strogom središtu grada Samobora, onim uskim našim, na koje smo svi ponosni, uskim ulicama, ali to ne zadovoljava, dakle, potrebe za hitnom intervencijom, tako da je novi prostor u svakom slučaju bio dugo, dugo godina očekivan. Znači, ovaj prostor je na takvoj poziciji da vi možete izlaziti u roku od minute na glavnu prometnicu i onda djelovati, i to ne samo u jednom smjeru nego u više smjerova, tako da je ovaj objekat smješten upravo školski što se tiče projektiranja i smještaja takvih objekata. Grad Samobor u potpunosti je financirao projekt prenamjene zapuštene vojarne jer su prepoznali potrebu za jednim ovakvim zdanjem. Kad govorimo o ovom projektu, red veličine 2,5 milijuna kuna, riječ je o jednom hangaru koji je potpuno opremljen, dakle još će tu doći vjerojatno i sljedeće godine neke nove stvari. U slučaju potresa, bilo kakvih nepogoda većih razmjera, vatrogasci mogu vrlo brzo djelovati, a imaju jako dobre uvjete rada i života, jer prostor je negdje oko 800 kvadrata cijeli, 400 kvadrata garažnog prostora, od toga nešto manje od 400 kancelarijskog polivalentno koji se može koristiti za osposobljavanje vatrogasaca, pripadnika civilne zaštite i za promociju vatrogastva, skupove, skupštine i bilo što drugo. Javna vatrogasna postrojba Samobor ima zajedno sa zapovjednikom 23 zaposlena, a godišnje odradi 200 do 300 intervencija, tako da je preseljenje u novi prostor bila nužnost od koje će svi imati koristi. Na posljednjoj sjednici općinskog vijeća u Dubravici izabran je novi predsjednik vijeća, Franjo Golub, koji je zamijenio dosadašnjeg Dragu Horvata zbog podnesene ostavke. Vijećnici su na sjednici usvojili nužne odluke za funkcioniranje općine do lokalnih izbora. Danas imamo zadnju sjednicu općinskog vijeća. Na toj sjednici donijet ćemo neke odluke još važne za ovaj dio godine. Naime, i prvi rebalans proračuna, jer moramo još posložiti neke pozicije, stavke neke, tako da možemo još ovaj dio do izbora, u stvari i posle izbora normalno raditi. Ja. Načelnik Dubravice nakon tri mandata odlučio se više ne kandidirati za tu poziciju i svoje mjesto ustupiti mlađima, a vijećnicima se zahvalio na njihovoj suradnji i profesionalnosti. Pa mogu vam reći da sam jako zadovoljan i sa vijećnicima i sa radom vijeća i općenito sa funkcioniranjem općine, jer mi nismo imali tu problema ni sa jednom odlukom. Sve odluke su pretežno donesene jednoglasno. Bilo je nekih, ne bi bilo dobro da nije i nekih bilo kritika, ali smo uvijek sve uskladili, sve smo rješavali ono kako treba. Umjesto gospodina Štosa, njegov zamjenik Marin Štritov ići će u kandidaturu za načelnika, dok će on, kako kaže, biti tu kao neka vrsta potpore i pomoći pri uhodavanju. Na lokalnim izborima 21. svibnja u Zaprešiću će se natjecati i Most nezavisnih lista. Nakon velikog uspjeha na parlamentarnim izborima, Most se probio u jednu od najutjecajnijih stranaka u političkoj sferi. Isti uspjeh pokušat će ponoviti i na nadolazećim lokalnim izborima. Ogranci stranke formirani su diljem Hrvatske
a odnedavno jedan djeluje i u Zaprešiću. Pa most u Zaprešiću postoji od kraja prošle godine, most nezavisnih lista na sljedećim lokalnim izborima ove godine izlazi u cijeloj Hrvatskoj po raznim gradovima i općinama, između ostaloga i u Zaprešiću. Formirala se ovdje jedna ekipa Mosta Zaprešića, članova i simpatizera, koji će na kandidacijskoj listi izaći na sljedećim lokalnim izborima. Iako su novi u Zaprešiću, mostovci ciljaju na pobjedu, a na izbore izlaze samostalno, bez koalicije s drugim strankama. Članovi trenutno sastavljaju izbornu strategiju, a u fokusu će se naći sljedeće teme. Teme kojima se želimo baviti su razne, od onih poduzetničkih, od onih investicijskih, od pitanja proračuna. Želimo da se proračunom upravlja transparentnije i odgovornije, da se zna za što se troše sredstva. Želimo veću pozornost posvetiti mladima, kako bi ovaj grad mogao imati razne kulturne i turističke događaje koji će biti od interesa mladih, a i da sami grad i dovede razne turiste ovaj grad, s obzirom da se nalazimo na jednoj odličnoj poziciji pored glavnog grada u koji dolazi jako puno turista. Na državnoj razini Most i HDZ imaju zajedničku vladu i većinu u parlamentu, no iz Zaprešićkog mosta naglašavaju da suradnja na lokalnoj razini trenutno nije opcija. Državnoj razini su Most i HDZ u postizbornoj suradnji, ne radi se o klasičnoj koaliciji. Most glasuje za one odluke koje smatra dobrima, koje smatra lošima, glasuje protiv i nudi cijelo vrijeme razno razne prijedloge. Most u Zaprešiću izlazi samostalno i cilj nam je taj HDZ koji ovdje vlada već dugo pobijediti. Dva mjeseca dijele nas od izbora, a kako će se stvari rasplesti i kome će građani dati povjerenje, još je velika nepoznanica. Centar za mladež Zaprešić ove se godine s novim projektima okreće više mladima, a naglasak se stavlja i na daljnje unapređenje volontiranja. To naravno ne znači smanjenje broja projekata namijenjenih mlađim uzrastima, odnosno djeci. Nekako uvijek promoviram projekte i programe koji su novi, pa bi rekla da smo krenuli u jednom novom smjeru zadnjih nekoliko godina, to da smo se više okrenuli mladima, iako naravno radimo i te projekte sa djecom intenzivno, ali sad smo se znači okrenuli mladima, volontiranje nam je jako razvijeno i razvija se sve više i više unazad dvije godine i informiranje mladih, gdje smo se negdje uskladili sa lokalnim programom dijelom za mlade grada Zaprešića, smo pokrenuli infocentar. Iz centra su najavili prijave na natječaj i izradu novih projekata, kako bi što bolje odgovorili na nove potrebe u zajednici. Te sada kreću natječaji državnih tijela, na ove naše lokalne natječaje smo se vratili, imamo namjeru i napisati neke nove projekte jer smo primijetili da u zajednici postoji neke nove potrebe, tako da sigurno će biti i novih projekata, ali to je već za sljedeću skupštinu. Što se tiče rada centra za prošlu godinu, na skupštini je usvojeno izvješće o radu te financijski izvještaj. Znači, opet bilježimo jedan porast i u prihodima, a isto tako imamo veliki broj projekata i programa. Prošle godine realizirali smo 13 projekata i programa i započeli jedan novi. Svi koji se žele uključiti u rad centra, bilo kao član, korisnik, donator ili volonter, to mogu učiniti preko web stranice, Facebook stranice ili putem telefona. Nema boljeg načina za edukaciju o važnosti očuvanja voda od toga da se počne s najmlađima. Zaprešićki osnovnoškolci naučili su zašto nam je voda neophodna za život te kako ju možemo štedjeti. Za plovidbu, za život, za bića, za biljke, za piće, za hranu i za osobnu higijenu. A da ne puštam vodu da teče čitavo vrijeme ako perem zube ili se tuširam. Zavičajno ekološko društvo i ove godine tako osmislilo ovu tribinu s ciljem osvještavanja velike važnosti vode za naš život. Budući da su djeca i sama mnogo toga znala i naučila, te čak i pročitala svoje pjesmice o vodi, predsjednica zaključuje kako je ovogodišnja tribina najbolja do sada. Danas je to bilo iskreno i otvoreno. A i djeca su nam pokazala koliko razmišljaju da ta voda nam i na kakav način moramo ju čuvati i kako nam treba biti čista.
Prezentaciju o svojstvima i očuvanju vode osmislili su članovi Vodoopskrbe Zaprešić, te se posebno osvrnuli na način na koji pitka voda dolazi u sva kućanstva u našemu gradu. Kvaliteta vode koju piju Zaprešićani, kažu, neupitna je. Voda je ispravna, mi znači radimo na dnevnoj bazi interne analize, imamo ugovor sa Zavodom za javno zdravstvo Andrije Štampar, gdje također svakodnevno se uzimaju uzorci i svi uzorci do sada koji su dati na analizu su ispravni. A osim kvalitetne vode iz slavine, mnogo stanovnika našeg kraja hvali i čistu i zdravu vodu naših prirodnih izvora kao što je Stalnjak. Zdrava voda, nema nekih zagađenja. Tu su neki znali uzimati nalaze, odnosno nosili su na ovaj Zavod za javno zdravstvo. Voda je ispravna, dolazim svaki desetak dana. Kao što su mališani naučili, čak i male stvari poput zatvaranja slavine puno znače u očuvanju najvažnije tekućine u našem životu. A današnji je dan idealan da se na to podsjeti i svatko od nas. Nakon prošlogodišnjeg koncerta za Josipovo, članovi Hrvatskog pjevačkog društva Jelačić ovu manifestaciju polako pretvaraju u tradiciju koja privlači mnogo posjetitelja. Pa bilo je prekrasno, bilo je prekrasno. Volim ovaj zbor, Ban Jelačić. Ja sam inače iz Bjelovara, prvi put sam ovdje, ali nešto nepojmljivo. Jako sam zadovoljna. Obišla sam dvorac, sve sam si malo slikala, tako da ću pamtiti, a doći ću opet. Onda je gospodin Žaja baš predložio da bi bilo zgodno da se to tradicionalno održava, pa smo ove godine opet pitali da li on želi da mi održimo koncert za Banov imendan. Na kraj krajeva Sveti Josip je zaštitnik Hrvatske i hrvatskog naroda preko 300 godina, kako je u Saboru proglašen zaštitnikom. I to je on pristao i mi smo se onda spremili za taj koncert. Koncert je bio i uvertira za otvorenje izložbe fotografija s motivima Zaprešića Miroslava Končevskog. Baš sam se iznenadila, s obzirom, baš gledam neke čak slike, nisam ni prepoznala. Divno je, krasno. Fotografiju se vidi da je čovjek profesionalac, da vodi računa o detaljima, o bojama, o kontrastima, o kutu sunca i tako dalje. Evo, imao sam sreće da malo s njim prošećem oko slika i da vidim koliko on zapravo u tome svemu uživa i koliko on to radi s ljubavlju. Ja sam nekada radio kao fotoreporter u Vjesniku, pa sam od 1982. u Zaprešiću, pa pratim razvoj Zaprešića. I pošto sam vidio da nema nikakovih fotografija šta bi bilo ovako što sam ja napravio, ovaj opus, pa sam si razmišljao da napravim da se vidi razvoj Zaprešića. Kroz fotografije Miroslava Končevskog gledamo Zaprešić nekim drugim očima, a uz pjesmu HPD-a Jelačić stvoren je ugođaj u muzeju Matija Skurijeni dostojan proslave imendana najpoznatijeg Zaprešićana. Za razliku od prošlosti, čvarci su danas vrlo cijenjena i skupa hrana, tako da je to bio jedan od razloga zašto su organizatori Mjesni odbor Harmica i Udruga Ivana Perkovca pokrenuli ovo natjecanje za koje je potrebno puno vještine. Kako topiti mast? Kakva mora biti vatra? Koliko dugo se mora špek topiti? Ide li mlijeko? Ide li luk? Moraju li biti crveni? Moraju biti manje pečeni i tako dalje. Dakle, to su one male tajne koje još naši stariji mještani jako dobro znaju jer su to živjeli cijeli svoj život. Najbolje u svemu tome snašle su se samo borke iz udruge Etno Fletno koje su osvojile prvo mjesto iako su bodovno bile poravnate s ekipom mjesnog odbora Šenkovec. Oni se moraju lijepo izrezati da su nekak približno jednaki, moraju se postepeno lagano miješati uz lagano bar 2-3 sata laganog miješanja i to je to. Puno ljubavi, tako reći, isto u to treba usaditi. Evo, današnji dan nam je stvarno presretan.
sretan, zadovoljni smo i nadamo se da bomo i drugo ljeto došle. Baš nam to nije bilo drago, jel? Ali evo, takva je situacija da su oni imali neke bodove malo jače od naših i mi smo se sa tim kavaliri složili. Da, evo, potvrdio je moj kolega. Evo, kod njih je bilo, kao ste vidjeli, jedna velika ekipa, vesela ekipa. Čestitamo im na pobjedi, iako dijelimo prvo mjesto, a sada Očvarcima, to ipak mislimo da su naši najbolji. Zadnjih godina pobjede su odnosile muške ekipe, dok je ove uz pobjednice iz Samobora treće mjesto odnijela ekipa Ključanki. Više je bilo muških, pa jedan put trebaju valjda i žene pobijediti, ako i u kućanstvu više radimo, kuhamo i tako, onda je znači i zasluga veća, ne? Veliki broj natjecatelja i posjetitelja pokazatelj je uspješnosti ove manifestacije, koja je nakon 4 godine postala jedno od najposjećenijih događanja u ovom kraju.